A sada vlada. Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatske radiotelevizije želim vam dobro jutro. U današnjoj emisiji sada vlada, gost nam je ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Šimerlić. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav. Ehm... Evo, ovo je zadnja emisija, sada vlada prije izbora, pa ćemo malo rezimirati što se sve događalo u vašem resoru. Od 2020. ste u ministarstvu, no funkciju ministra preuzimate prije godinu i po otprilike. Mm -hmm. Koliko novaca se u ovih zadnjih četiri godine povuklo, koliko toga je realizirano i koliko toga je u pripremi? Pa evo, prvo da kažem, nam je čast biti na, u zadnjoj emisiji mogu kazati kultne, a sada vlada. I ovaj, ali mi je i drago da mogu evo, apostrofirati sve ovo što smo realizirali i napravili putem sredstava europskih fondova. Mislim da je toga bilo izuzetno puno i da su europski fondovi doživljeni kao jedna pozitivna priča i priča o uspjehu Hrvatske u ovom zadnjem mandatu. Prije svega kazao bih da su nas dočekali da su nas dosta kritizirali po tome hoćemo li uspjeti potrošiti evropska sredstva, staviti, uspjeti realizirati sve što nam je bilo stavljeno na raspolaganje, jer za to je potrebno Uh, to ne ide samo od sebe, jel potrebno organizirati kompletan sustav europskih fondova, potrebno organizirati sve institucije koje se s time bave, kao i sva ministarstva, pod jednom koordinacijom uh, vlade i to je od početka mandata ovoga Vlade bio veliki uh, fokus i predsjednika Plenkovića kao predsjednika dakle, Vlade, ali i svih ministara, dakle, svim Vladama. Uredno se izvještavalo o realizaciji sredstava europskih fondova i upravo zbog takvog jednog pristupa mi smo sada do 2023. koja je bila zadnja, zadnja godina završetka prve pune financijske perspektive Hrvatske u Europskoj uniji, dakle razdoblja za koji smo dobili omotnicu sredstava, uspjeli uspješno realizirati do zadnjega centa koji nam je stavljeno raspolaganje sredstava europskih fondova. To je nešto više od 12 milijardi eura po svim fondovima koji su nam stavljeno raspolaganje to su sredstva koja nisu samo financijska dotacija Hrvatskoj, nego to su sredstva koja su završila u velikoj svojoj većini kao investicije Investicijski projekti diljem Hrvatske, a rezultati toga se ja mislim mogu vidjeti svaki dan. Nema ministra, nema i predsjednika Vlade, pa i mene koji se s tim bavi, jeliko, da ne prođe jedan tjedan da mi neki projekt negdje ne otvorimo koji je upravo rezultat te politike vlade i uspješne organizacije sustava provedbe europskih fondova i realizacije fondova koji se realiziraju uistinu diljem Hrvatske, u svim krajevima Hrvatske što je bila politika Vlade, dakle, ne samo u nekim urbanim središtima ili nekim dijelovima, nego uistinu diljem Hrvatske. Prisutnost svih članova Vlade je stvarno u svim dijelovima Hrvatske kontinuirana i tu se vide rezultati zapravo tih ulaganja u svim krajevima Što se tiče same apsorpcije sredstava, mi smo dakle prije nekoliko godina bili na začelju u EU EU27. Danas smo po službenoj statistici Europske komisije osmi po potrošnji europskih sredstava, što je prilično dobro. Obzirom da ona nama bila prva puna financijska perspektiva, smo ušli kao zadnju Europsku uniju, jer najmlađa smo članica Europske unije od 2013. 13, 13, 13 godine to što smo uspjeli dobro koristiti sredstva europskih fondova, ne samo da su se ti projekti realizirali diljem Hrvatske, nego nam je omogućenu makroekonomsku stabilnost, jedan doprinos višem rastu stopa BDP-a, koje možemo vidjeti da hrvatsko gospodarstvo trenutno raste najbrže u Europi zadnjih dva, dva, 13 kvartala od, od krize 2020. do danas, mi rastemo brže od prosjeka Europske unije. To znači da se približavamo onima razvijenijima od nas i ono što s ponosom ističemo je je da je naš BDP per capita koji mjeri jedno, jednu uspješnost ekonomije države i organiziranost bio 61%, posto evropskog prosjeka i stagnirao od 2012. do 2016. da bi nakon preuzimanja ove vlade, nakon svih mjera koje su naprane i dobro korištenja sredstava evropskih fondova, on danas, evo jučer su izašli ti podaci, došao na nevjerojatnih 76% posto bedepea per capita Europskoga prosjeka. I to se vidi da smo mi u istru galapirajućim stopama išli zadnjih nekoliko godina. Dobro upravljanje kriza nam je to mogućno, ali i jedna usmjerenost i fokus na dobro korištenje sredstava europskih fondova. E, ono naravno što mnoge zanima to je hoćemo li morati vratiti novac za projekte vezane uz željeznicu? Ne, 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 mi smo to dobro organizirali, vodili smo računa da sva sredstva koja su ostala na raspolaganju da se iskoriste. Naravno vi kad računate, kad organizirate sustav europskih fondova i potrošnje europskih sredstava prema projektima, vi morate kao odgovoran sustav računati na to da će od tisuće projekata, primjerice samo iz kohejskih fondova preko tisuća projekata je realizirano u Hrvatskoj, da će jedan broj projekata posebno većih, kompleksnijih biti takav da neće moći biti završeni u datoj finanskoj perspektivi. Zato koristimo mogućnosti koje dozvoljava regulativa, pa određene projekte veće faziramo, to tako zovemo, jer prebacujemo uh -huh. iz jednog razdoblja u drugo ovaj, i na taj način osiguravamo njihove jer postoje projekti poput željeznica, poput aglomeracija, centara za gospodaranje otpadom koji su užasno veliki, kompleksni, kompleksni po nizu pitanja zakonodavnih i drugih i oni zahtijevaju duži vremenski period provedbe od recimo dvije ili tri godine, te trebaju čak kroz više perspektiva se financijski raditi. I zato mi to na taj način planiramo. Ali, to ne znači da se gube, gube sredstva. Moramo znati da smo mi preugovorili prvu svoju omutnicu sredstava, dakle, mi smo. A, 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 ugovorili negdje oko 14 milijardi eura da bi potrošili a, a, 12. To je normalno uh -huh. ponašanje, odgovorno prema, prema financijskom upravljanju i europskim fondovima, jer morate imati više projekata, baš zbog tih mogućnosti koje se događaju, neki projekti ne završe, ne kako bi potrošili sva sredstva koja sam stavljena na stola. Znači onda se stavlja na faze, zapravo, tako, da bi se sačuvao novac. Tako, tako. Rekli ste da su vas mnogi optuživali da nećete uspjeti povući sredstva, sad vas optužuju da ta sredstva koja su uložena iz EU fondova zapravo neće doprinijeti dodanom rastu da je to nešto što je eto tako napravilo se čisto zato da se potroši a da zapravo financijski nećemo toga imati puno u uh, mislim da su to jako ružne teze Mi naoko možemo vidjeti bez da se bavimo prevelikom statistikom da su se pojedini dijelovi hrvatske zahvaljujući ulaganjima iz Europskih fondova uistinu promijenili za, za što možemo kazati da neće polučiti financijske učinke za pelješki most ne znam za gospodarski centar uh, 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 u osijeku za preko 100 objekata kulturne prirodne bašne koji su realizirani diljem Hrvatske, za svaku bolnicu koja je obnovljena u svakoj županiji u hrvatskoj uz pomoć europskih sredstava za, za studentske domove koji su napravljeni u svakoj, u svakoj od županija za brojne poduzetničke inkubatore i poslovne zone preko 50 njih diljem hrvatske koji su realizirani upravo iz tih sredstava europskih fondova za direktne potpore poduzetnicima za ulaganje u inovacije istraživanje i razvoj preko 12.000 tisuća takvih potpora. Dakle, za ulaganje energetsku učinkovitost, nabavku autobusa, izranju tramvajskih pruga sada u Osijeku, za ulaganje u kulturnu baštinu koje su pojedine gradove promijenili imidže pojedine gradove, poput Šibenika, poput Osijeka sa tvrđom, brojnim drugim projektima koji su sad realizirani, Zadra, Novske sa gaming centrom i ulaganjima tamo, Pule, možemo govoriti o brojnim drugim Dubrovnika, dakle, gdje god krenemo, Europski fondovi i europska sredstva vidimo na terenu, to je opipljivo, dakle, ne možemo o tome pričati kao nečem teore, teoretizirati što, ne što ne postoji. To se vidi na terenu. kogod god je iti malo realan, vidi da smo s tim sredstvima promijenili i percepciju Hrvatske i svih krajeva Hrvatske ujednačeno i da su to sredstva koja su podigla razinu i javnih i drugih usluga hrvatske na jednu stepenicu ako ne i dvije više ono naravno o čemu često govorimo je da intencija ne samo ove vlade i onih prije nje je nekakav ravnomjeran razvoj Hrvatske. Da se naprosto smanji ta koncentracija u gradovima, da se razvija kontinentalni dio Hrvatske, zaleđe, otoci. Upravo za tu namjenu dosta je sredstava iz fondova Europske mm -hmm. unije. Pa evo i danas idete u Drniš, tamo čak tri projekta nekakva jesu dakle iz održivog razvoja lokalne zajednice iz podrške brdsko planinskim područjima i regionalnog razvoja što ćete konkretno tamo dati? je pa, gled, mi smo svaki dan prisutni na terenu ministarstvo regionalnoga e, brine i vodi računa kontinuirano svim krajima hrvatske i ono što ja mogu kazati da sam stvarno ponosan i kao ministar što sam i prije kao državni tajnik što sam član ove vlade koja je, ja to mogu stvarno odgovorno kazati, podatkovno to potkrijepiti kako god napravila najviše od svih vlada ikada za sve krajeve Hrvatske po pitanju regionalnog razvoja, ulaganja u sve krajeve Hrvatske. Tu mogu nabrajati u istinu jako dugo od projekta Slavonije, razvoja sporazuma Sjever, revitalizacije Dalmatinske Zagore, Like, Gorskog Kotara, Banovina, Banovine, dijelova Karlovačke županije, sada novih programa koje smo uveli za Bukovicu, Ravne Kotare i Neretvu. Dakle, uspjeli smo uvesti te programe na koje smo stvarno ponosni gdje smo targetirali upravo ova područja kako ste vi kazali koja idu van koje nisu dio urbanih središta i centara u kojima ipak razvoj, koji su podignute na višu razinu razvojno, iako smo vodili računa i o njima sa svojim mehanizmima i instrumentima eu ali stavili smo naglasak i na ova slabije razvijena i zaokruženo promatrali kompletnu Hrvatsku sa onim potrebama koje svaki kraj, koje svaki kraj treba. Neki dan su bio u Biogradu, u Zemuniku, u Zadarskome kraju upravo sa ugovorima tamo iz ovih programa koje ima u Ministarstvu regionalnog razvoja. Jučer neki dan u Sinju, pa sajam pršuta, dodjele isto tako ugovora u Sinjskome kraju i općinama i gradovima spodučja Splitsko-Dalmatinske županije. A evo danas Drniš, područje dakle isto tako dalmatinske, dalmatinske zagore sa projektima rasvjete nerazvrstanih cesta dječjih igrališta a, u unešiću dakle svih onih projekata koji u tim sredinama koje su uglavnom ruralne udaljene od ovih urbanih središta koja su pogranična koja a, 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 koja, koja su a, a, jednostavno do teže dostupna u tim područjima nastojimo osigurati onu osnovnu infrastrukturu kako bi tamo obitelji mlade obitelji i svi ostali a, a, ljudi mogli živjeti dostojanstveno živjeti kako bi imali onu osnovnu infrastrukturu kvalitetnu unaprijeđenu do te razine da se barem u onim osnovnim postavkama ne mogu mjeriti i sa, i sa, i sa urbanim središtima bilo da se radi o vrtićima školama osnovno komunalnoj infrastrukturi cestama a tome, I na tome smo u istinu jako puno napravili. Preko 4000 projekata, tih manjih projekata komunalnih upravo u svim dijelovima Hrvatske i takvim sredinama je realizirano u mandatu ove Vlade tako da e, s tim smo a, a, kontinuiranim brigom, manjim projektima doprinijeli da se puno toga zapravo na terenu promjene, da se percepcija tih područja promijeni i to je ono što je poanta ovih sredstava i zašto smo stalno prisutni i u jednoj kontinuiranoj suradnji sa županijama, gradovima i općinama, jer bez toga, dakle ako nema te suradnje poveznice, onda se teško mogu rješavati one stvarne iskonske potrebe ljudi na terenu? Jer... Dakle, prvo je napraviti uh, uh, ugodni život na tom području kako bi možda danas sutra došle investicije i, i ljudi se vratili. Jel tako. Imate li možda nekakve podatke uh, upravo zahvaljujući tim ulaganjima, uh, imamo li uh, naseljavanja imamo li demografsku obnovu ili bilo što drugo pa gledajte temeljni prioritet i, i, i vlade je upravo stvaranje boljih uvjeta za obitelj mlade i naravno demografske revitalizacije to je jedan problem s kojim se suočava čitava europa suočavamo se isto tako i mi ono što mi vidimo je da, da, da vlada sa svim ovim nastojanjima i svim ovim dobrom ekonomskom i drugom politikom sa povećanjem standarda, povećanjem plaća, sa ovim investicijama koji se realiziraju iz EU fondiljem Hrvatske da se podigla jedna razina i, ovaj, i da to stvarene bolje uvjete upravo i za ostanak jer, pazite, kad se povećava standard nama, onda to e, stvara potražnju za povratkom ljudi koji su otišli, ali isto je tako e, smanjuje, smanjuje potrebu za odlaskom svih onih koji možda o tome razmišljaju. Pogotovo ako znamo da je nama zaposlenost danas puna i mi nemamo više problemne zaposlenosti koje je prije 5-7 godina bio i tekako prisutni. Svako neko je uželjšilo i obitelj imao nekog nezaposlenog koji se trajno ili ovako ili onako, nije zaposliti. Sad to više nemamo. I naravno da se to sada da je tu sada puno bolja situacija. Recimo, po prvi puta 2022. od zadnjih deset godina kad smo postali članica Europske unije, se mijenja trend i mi imamo više daži, pozitivan migracijski saldo. Po prvi puta, što znači da je ova vlada uspjela svojim politikama promijeniti percepciju, promijeniti okruženje i i mijenja, se, i mijenja se lagano trend. Obzirom na ovaj rast koji mi sad snažan imamo i dalje, bdp i rasta iznad prosjeka Europske unije, obzirom na sve investicije koje dolaze, obzirom na novi 25 milijardi eura koje ćemo sad opet usmjeriti u sve krajeve Hrvatske i da demografska politika stavlja na jedan trajni fokus vlade, ja vjerujem da će taj trend još snažniji, izraženiji biti pozitivan u godinama koje su prema nama i tu gledamo u istinu sa... Uh, sa, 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 optimizmom, sa optimizmom u vrijeme koje dolazi ispred nas to je to jesu pozitivni trend, malo nam na ruku ide i to što zemlje u okruženju lošije napreduju imaju upravo je pad to. tipa njemačka je, i ostalo čak, gdje deset je, ili jedanaest zemalja da. bilježi pad BDP, ali to vam pokazuje to da je hrvatska vlada dobro upravljala krizama izašla iz njih prije ranije upravo zato i sa svim onim paketima mjera koje često ovako zaboravimo jel sa svom, svom politikom koja radi i sa dobrim korištenjem sredstava europskih fondova prebrodile su se krize i sada dolazi zapravo ono što je bilo prije trebalo je donositi, kad je trebalo donositi teške odluke sada mi zapravo ne, ko, e, koristimo benefite tih odluka mm -hmm. jel? I zato sad mi nismo u, u, u krizi zato mi sad rastemo brže od prosjeka ostalih jer ostali nisu na jednak način uspjeli to a, adresirati kao što smo to uspjeli adresirati radom vlade mi. Evo i sad tu, tu imamo prednost. Imamo prednost, to je činjenica, međutim isto tako je činjenica da je inflacija ipak nešto što uh -huh. s čim se vlada teže bori. Uskršnja, košarica, evo sad smo čuli u emisiji prije nas, nikad skuplja. I unatoč svim povećanjima i plaća i mirovina, ipak taj standard ne ide onako brzo gore kako bi trebao ići. Pa dobro, ja mislim da, ovaj, da, da, da kad pogledamo rast plaća koja je sad prosječna plaća na 1239 eura što je porasto 65% od kad je 2016. došla hdz vlada, je to povijesno najveći ovaj porast i ne može se kazati da je približno rasla a, inflacija toliko koliko je rasla prosječna plaća. Da uvijek treba više i može više, ovisno s kim se uspoređujemo. Ako se uspoređujemo sa zemljama istoka od nas, a, mi tu nismo loši čak da pa će a, a, bolji smo i od ovih drugih, pogotovo ne članica Evropske unije. Međutim, ako se uspoređujemo sa standardom puno razvijenijih zemalja, onda sigurno da mi tu još moramo hvatati razvojni korak. Ali to je ono što sada radimo i zato, zato u nijednom mandatu, niti jedne vlade nije toliko standard podignut kao što je podignut u mandatu ove vlade. Bilo da se radi o povećanju mirovina, bilo da se radi o povećanju prosječne plaće, medijalne plaće, svih drugih socijalnih dotacija prema svim skupinama građana, prema tome Napravilo se jako puno toga da se inflacija obuzda. Kad vidimo inflaciju, sad ona se isto tako zaustavlja. Vidimo da su mjere vlade koje su poduzimane u prethodnom razdoblju isto tako dale rezultata. Ali, naravno, to je svakodnevna borba za standard građana, ali ja vjerujem da smo mi svojim radom zaslužili to jedno povjerenje, da smo pokazali da se može dobrim upravljanjem postići kontinuirani rast standarda hrvatskih građana. To će naravno građani procijeniti na izborima. Tako je. Što mislite koliko će vam utek zapravo biti na neki način stranki oko noge? Sva ova smjena ministara u proteklih osam godina? Pa ne mislim da je I sve ono što je vezano <kuh> za tu smijenu ministara Ma ja mislim da ovaj Evo i ja sam ministar pa mogu reći svoje pozicije Znači ja ne smatram Kad sam postao ministar da sam došao Na, na, na rad, na posao, na ugovor Na neodređeno, jel? Uh -huh. To su takve funkcije, vrlo su zahtjevne e, Vrlo su Ovisi o puno faktora Jako lako se može Ne biti ministar, dovoljna je sitnica Uh, u medijskom ili javnome prostoru djelovanja ali bože moj to je, takav, to je takav posao i nije jednostavan moramo staviti u kontekst stvari znači ovo je vlada koja osam godina vodi hrvatsku državu i koja zavređuje svakim svojim danom povjerenje građana upravo zbog te politike koja se provodi i jedne pouzdanosti vjerodostojnosti i jedne sigurnosti i stabilnosti koju lijeva ova vlada i uh, to je ono što je važno da li ću ja sutra biti ministar ili neću, hoće li biti neko od mojih kolega. To je manje važno. Važno da se ostvari ove ključni strateški ciljevi, ciljevi države, a to se, to se ostvaruje koji nogometnim riječnikom, trener je taj koji bira igrače, gledali smo sad hrvatsku reprezentaciju, česti taj ovim putem, mislim, na pobjedi u Egiptu, ovaj, pa vidimo da se i tamo rošade rade stalno nogometnih uh, uh, igrača, ali sve u jednom cilju, da reprezentacija igra što bolje i da rezultati budu što bolji. To je važno, to treba gledati. Nositelj liste ste u devetoj izbornoj jedinici HDZ-a? Uh, nisam ja, nego moj kolega Uh, malenica, moji Ristok prijatelj mogu njega. kazati, mi smo i godište i vršnjaci i družimo se često i tako drago mi je da je to Ivan ovaj vjerujem da ćemo stvarti opet dobar rezultat ivan je bio i prije četiri godine kada smo pobijedili na izborima e, ja sam sad tu e, bit ću na listi sad se još to definira četvrtak će biti nacionalni odbor pa će stranka dakle un, nakon ovog unutarstranačkog procesa definirati tko je koji na listi i pozicije međutim evo vjerujem da ću biti na listi i da ćemo pokazati sve što se napravilo e, i u devetoj, dakle prije svega i za gradove u devet izbornoj jedinici i za Dalmatinsku zagoru i zaleđe i za otoke, jer smo u stavili snažan fokus, posebice ja mogu to kazati kroz moje ministarstvo, upravo na ta područja i razvoj tih područja, svugdje vidimo progres, prisutni smo svugdje na terenu, s ljudima smo, to je ono što mislim da je bitno da smo tu prepoznatljivi i uspoređujući ako smijem to a da ne zvuči skromno uspoređujući sa drugim listama mislim da imamo najkvalitetnije ljude najkvalitetnije kandidate i da će to građani prepoznati naravno svi se pitaju što će biti sa fondovima što će biti sa svim tim projektima ukoliko dođe do smjene vlasti Uh, koliko je uh, sve tu skupa uigrano uh, Ili će biti problem Ako neko drugi dođe Kao ministar Hoće li mu biti teško uh, Sve te, ili druga vlada evo, Hoće uh -huh. li mu biti teško sve te konce povezati Ili hoće li projekti stati Pa gledajte <clears throat> Mi smo sada Sigurno Napravili sve Da Hrvatska uhoti Jedan brzi razvojni korak uigran je sustav uigrana su ministarstva uigrana su sva tijela i e, e, važno je vrlo da su na odgovornim pozicijama stručni ljudi po pitanju europskih fondova koji taj posao mogu odraditi da je tome tako svjedoče ostvarenja a e, i mi smo u tome uspjeli jer smo uspjeli potrošiti i apsorbirati dakle, svoju prvu omotnicu sredstava na adekvatan način i realizirati sve projekte, sve ono što smo se zadali u ovome mandatu. Dakle, to rade stručni također ljudi i to kada bi se to ugrozilo i kada bi došla neka nestabilnija Vlada, ili, ne, ili nekakva neka bi došlo tu do promjene sigurno bi došlo do odgode u povlačenju, u povlačenju s, a, odnosno usporavanju povlačenja sredstava raspisivanju poziva natječaja i tako dalje kakve bi to reperkusije imalo kasnije teško je reći ali je činjenica da i ako dobro organiziran sustav imate protočan koji kontinuirano raspisuje natječaj koji brzo ugovara projekte i realizira te projekte da se naš ekonomski ciklus ubrzava i to vidimo onda i na BDP-u i na rastu investicija diljem hrvatske i to je, to je važno znači to bi e potencijalno bili bi u riziku ugrožavanja tog investicijskog ciklusa u kojem se sada trenutno nalazimo da ne govorim o nekim politikama koje danas možemo čuti u medijskom prostoru od e, oporbenih i drugih stranaka koje bi možda nas distanciralo od Europe, koje bi možda nas odvojile od pomoći, od pomoći Ukrajine, provodile neku drugu potpuno politiku. A samim time vidjeli smo na primjerima Mađarske i Poljske što to može značiti. To može značiti zaustavljanje dot, dotoka europskih sredstava. To smo vidjeli. Pa imamo sada pad bdp u Mađarskoj u prošloj, 2023. godini i usporavanje isto poljskog gospodarstva. Tok smo mi rasli i razvijamo se i rastemo iznad prosjeka Europske unije, to se, to se, to se vidi. To je ono što može, što može ugroziti ovaj ugroziti nas na ovom jednom dobrome trendu koji mi sada rastemo od krize, dakle, covid od 2020. na ovamo i zapravo imamo idealnu poziciju da nastavimo brže raste od, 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 ostatka europskih zemalja u razdoblju koje je pred nama sa sredstvima koja su sad ispred nas nikada veća za koja smo osigurali kao vlada i da dosegnemo i tih 80% bdp per capita europskog prosjeka što nas onda u istinu svrstava još viši rang zemalja razvoja. Mi smo već sada ispred Slovačke, Grčke, Bugarske a dosegli smo sad sa ovim zadnjim podatkem i Mađarsku po BDP-u per capita, a tu smo već sa dakle, pa, Poljskom, Estonijom i Rumunjskom, dakle mi bi se tu primakli u samo srce, recimo to tako od EU27 Europe eh, i to bi u bio jedan iznimno brzi iskorak Hrvatske gledajući eh, vremenski period, u kom vremenskom periodu smo mi uspjeli toliko, toliko, toga eh, puno postići, tako da Hrvatska je danas država koja ima perspektivu, a što ne mogu kazati da je bilo tako, ne znam, 2013, 2014 ili 2015. Evo, došli smo do samo kraja emisije. Ja vam se zahvaljujem. Vidimo se mi, poštovani slušatelji i gledatelji, kada se sastavi nova vlada, kada krene jedan novi ciklus. Do tada, naravno, pratite Hrvatsku radio televiziju, slušajte kandidate, slušajte stranke, po svojoj savjesti odaberite onoga ko mislite da će najbolje voditi Hrvatsku dalje. Hvala vam lijepo što ste bili s nama. Hvala vam, bilo mi je čas, zadovoljstvo biti danas vam ovdje. Šime Erlić, ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije, bio je naš današnji gost. Ja sam Sandra Leskovar do slušanja. A sada vlada.